Gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine ministre, zamjeniče, zastupnice i zastupnici. Kad smo na klubu HDSSB-a raspravljali o ovom prijedlogu zakona neko se ovako duhovito dosjetio pa je ovaj prijedlog predstečajnog postupka usporedio sa postupkom mirenja u parničnim postupcima, ovako kao neku analogiju, nije to baš istovjetno, ali ovako pokušati pomiriti prije likvidacije. No, smatramo da je ovaj prijedlog zakona zaista vrlo kvalitetan u ovoj situaciji u kojoj se sada nalazi Hrvatska država i hrvatsko gospodarstvo i da mi kao klub HDSSB-a u cijelosti podupiremo ovaj prijedlog zakona. Ovo je na kraju krajeva jedan od rijetkih prijedloga zakona, barem u ovom mandatu Vlade, koji je došao u ovako jednom cjelovitom obliku sa jednom uopće koncipiranom cjelovitom zamisli što učiniti. Dakle, do sada dolaze u pravilu razno razni ispravci, smjernice, pokušaj da se nešto malo modelira. Ovo je jedan pokušaj cjelovitog zakonskog rješenja kojim će se pokušati u ovako devijantnoj situaciji u kakvoj se danas nalazi hrvatsko gospodarstvo i hrvatske financije očito izvući ono što se uspije zapravo uopće izvući. Također, došla su i dva amandmana. Posebno je važan ovaj jedan amandman za kojeg ćemo se također založiti da svakako uđe u zakon, a to je zapravo da plaće radnika postanu ono što ulazi u prvi red onih obveza koji se isplaćuju, a ne da plaće radnika u sve ostalo kao što su sada primjerice zaboravljene bile u ovom prijedlogu zakona. Dobro je također ispred kluba HDZ-a zastupnica Dalić skrenula pozornost na činjenicu da smo imali svu zakonsku regulativu kojom su se ti zapravo problemi i mogli rješavati. Ali je činjenica da se rješavali nisu. I činjenica je da je sada stanje takvo kako je. I očekivati da će se nešto dogoditi i da će početi ta država funkcionirati i da će ti trgovački sudovi i ti stečajni upravitelji profunkcionirati je potpuno iluzorna. U ovoj državi zbog gospodarskog kriminala koji je bio zaista izniman i u procesu pretvorbe i privatizacije i u procesu upravljanja i potkradanja kasnije ovih javnih poduzeća, hapšeni su, procesuirani i suđeni i političari i odvjetnici i ministri i državni dužnosnici i odvjetnici. Koliko je sudaca procesuirano? Da li su se svi ovi procesi u procesu pretvorbe i privatizacije koji su se događali mogli događati bez tih sudaca? Da li su se sve ove malverzacije u stečajevima mogle događati bez sudaca trgovačkih sudova i njihovog ovakvog ili onakvog sudjelovanja ili žmirenja? Koliko sudaca trgovačkih sudova ili sudaca županijskih sudova je procesuirano u postupcima zbog krađe u procesu pretvorbe državnog vlasništva ili kasnije ovim svim malverzacijama u javnim poduzećima? Pa naš je posao da kao narodni zastupnici u ovom Saboru o tome progovorimo i da ne žmirimo pred time. I naravno da ti trgovački sudovi u stečajnim postupcima nisu funkcionirali i da danas ne funkcioniraju i neće ni profunkcionirati. Iz te točke naravno podržavamo ovo što je Vlada učinila i što ste vi zapravo poduzeli kao ministar, a to je da pokušate to preuzeti jednostavno. Na neki način vi ćete kao izvršna vlast to preuzeti. Ali ne treba ni žmiriti pred odgovornošću tih trgovačkih sudova i njihovog nečinjenja. I treba ozbiljno vidjeti koji su razlozi tog nečinjenja. I naravno, čitava Hrvatska je istraumatizirana. I sve regije, i sve županije, i svi gradovi. I hrvatski ljudi su istraumatizirani tom činjenicom da su nestala ta hrvatska poduzeća, da su nestala ta naša radna mjesta. Da su stotine tisuća ljudi osiromašeni da bi se par tisuća ljudi enormno obogatilo.
Imali su oni jatake, imaju ih i dalje. Kad je riječ o ovom prijedlogu zakona, osvrnuo bi se na ulogu povjerenika stečajne nagodbe kao zasigurno najslabiju kariku u tom prijedlogu zakona, jer vidimo da taj povjerenici stečajne nagodbe idu sa liste stečajnih upravitelja koji danas imaju velik broj stečajnih postupaka, ili nemaju vremena ili nemaju znanja. Ima ih određen broj koji su uspješni, no oni su već dokazano neuspješni. A posebno bi se osvrnuo na stavak 4. članka 47. koji kaže: osim osobe iz stavka 3. ovog članka povjerenik predstečajne nagodbe može biti i odvjetnik. Podsjetit ću da je dužnost povjerenika predstečajne nagodbe u pravilu da nadzire financijsko poslovanje, pregledava tražbine, dakle da prati financijsko poslovanje. I sada, koje su kompetencije odvjetnika da se bavi tim poslom? Koje matematičke i financijske predmete je odvjetnik polagao na fakultetu ili na odvjetničkom ispitu? Zašto inženjer šumarstva? Ima li inženjer šumarstva bolje kompetencije od odvjetnika? Otkud su se našli sada odvjetnici listom kao jedna skupina ovdje pridodana? Zašto nisu diplomirani ekonomisti dodani? Pa eto, probrat će se neki diplomirani ekonomisti s nekim kompetencijama i sa magisterijima i sa doktoratima, ih ima na burzi. Otkud sad odvjetnici? Podsjetit ću da smo jučer pokopali javne ovršitelje raspravno, a u petak ćemo ih s rukama. Da smo o jednoj skupini tu na neki način sustavno pogodovali. Znači, zna se koja skupina društvena ima određene koristi od toga što smo izglasovali. Ne pogodujemo li ovdje ponovo toj istoj skupini? Otkud oni sad? Dakle, klub HDSSB-a će podnijeti amandman kojim ćemo tražiti brisanje tog članka gdje se taksativno navode odvjetnici kao jedna zasebna skupina koja može još biti u ulozi povjerenika predstečajne nagodbe. A kažem, ne vidim koje su kompetencije s obzirom da je uloga, dužnost povjerenika predstečajne nagodbe da prati to financijsko poslovanje. Koje su kompetencije odvjetnika za te poslove u odnosu na druge ljude? Kažem, inženjer šumarstva je imao predmet iz matematike i financija, inženjer poljoprivrede sa PMF-a. A koje su kompetencije odvjetnika? Dakle, ovdje zaista ne vidim i mislim da se ovdje ovim člankom slučajno ili ne slučajno pogoduje jednoj skupini, jednoj bez ikakvog racionalnog razloga. Evo, možda će ministar moći reći što je to, no mi ćemo tražiti jednostavno da se to izbriše. Ili proširiti pa omogućiti da se na tim poslovima zaposli primjerice nezaposleni magistri ekonomskih znanosti sa nekim radnim stažom ili doktori matematičkih znanosti. Ima i hvala Bogu koliko hoćete na burzi trenutno. No, ukupno gledano u ovoj situaciji u kojoj se danas Hrvatska država nalazi, u kojoj se nalazi hrvatsko gospodarstvo, i ovaj način na neki možda i pomalo neuobičajen ili u društvima koja bi bila uređena zapravo nepotreban način, na neki način preuzimanja pod nadzor izvršne vlasti postupaka spašavanja ili konačne likvidacije tih tvrtki, je u ovom trenutku u kojem se danas nalazi Hrvatska država i hrvatsko društvo i hrvatsko gospodarstvo dobrodošli. Također bih još upozorio, kad je riječ o državnoj imovini, još uvijek ima jako puno državne imovine koja je pod nadzorom AUDI-a. U AUDI-u se dogodilo ništa nije osim što je bilo sjaši Kurta uzjaši Murta. Na isti način se AUDI-om samo iz drugog centra i preko drugih ljudi upravlja i dalje se neodgovorno gospodari državnom imovinom. Masa tih poduzeća i dalje dio ne isplaćuje plaće, dio se nalazi pred stečajem, u stečaju ili pred likvidacijom. Možemo li ministre financija, iako to sada trenutno ne potpada pod vaš nadzor, s obzirom da ste dobro razdijelili kompetencije iliti
Kriške, može li i ta državna imovina u većoj mjeri se staviti u funkciju i da više način na model grabeža, neodgovornog upravljanja i shvaćanja državne imovine kao svoje vlastite stranačke konačno završiti. Hvala.